Dobra večer, gledate Dnevnik. Ovo su teme koje su obilježile dan. Bakir Izetbegović srušio reformu izbornog zakonodavstva. Sve stranke, izuzev SDA, pristale na model koji bi riješio sve probleme. Stranka demokratske akcije od početka je imala cilj da se ne dogovori, poručio Dragan Čović nakon još jednih neuspješnih pregovora. U Bugojnu služeno središnje euharistijsko slavlje povodom Tjedna solidarnosti i zajedništva sa crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Nogometaši Zrinskog stigli do 13. uzastopne prvenstvene pobjede i srušili rekord željezničara iz 2012. godine. U Širokom Brijegu sve spremno za turnir druge APA lige, koji će se igrati na Pecari od 21. do 26. ožujka. Propao je još jedan pokušaj dogovora oko izmjena izbornog zakona BiH. Sve stranke, izuzev SDA, prihvatile su model koji bi riješio sve probleme, što još jednom dokazuje kako je najveća bošnjačka stranka u startu imala jasan cilj da se ne dogovori i da ostane status quo. Iz Sarajeva izvještava kolegica Olivera Dimač. Propali su još jedni pregovori oko izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji su trajali u Sarajevu, ovdje u zgradi Europske unije, u protekla 4 dana, više sati dnevno. Sudjelovali su lideri političkih stranaka, pregovorači iz Neuma, a kao medijator iz međunarodne zajednice bila je tu Angelina Eichhorst i veleposlanik američki u našoj zemlji Michael Murphy. Kako su i sami kazali na preskonferenciji, izrazili su žaljenje što je došlo do što su pregovori propali, a lider HDZ-a Bosna i Hercegovine u izjavi novinarima kazao je da ovim najviše gubi Bosna i Hercegovina. Nakon koliko već 9 mjeseci da pokušavamo u različitim prilikama razgovarati i tražiti ova rješenja oko izbornog zakona i ograničen izmjena Ustava, jednim dijelom smo u tome uspjeli. Jučer smo imali, ja mislim, završen posao, onda se on problematizirao sa jedne strane SDA, na način da je išao sa nekim dodacima onoga što smo do sad stavili kao standard. Žao mi je, najviše izgubila Bosna i Hercegovina s ovim. Mislim da je u startu bio jasan isti cilj, ništa da se ne dogovori, da ostanemo status quo, i to je zadnjih 9 mjeseci SDA samo radio. To sam ja više puta kazao i kroz ove pregovore i u Sarajevu i u Neumu, pa i danas ovdje. I s te strane ja to doživljavam brutalnim udarom na Bosnu i Hercegovinu vis-a-vis aktualne političke situacije u Bosni i Hercegovini, ali jednako tako i kad gledamo naše okruženje i što nas se čeka u vremenu ispred nas. Ali mi moramo nastaviti dalje, nema druge. Neke stvari koje smo složili možda nam mogu poslužiti kao okvir da se dalje dogovaramo, a oni koji su pokušali razgraditi Federaciju Bosne i Hercegovine u organizacijskom smislu, ja im sad mogu samo poručiti jednom, niti su sad uspjeli, niti će ikad uspjeti, jer time ruše Bosnu i Hercegovinu, to nije evropska Bosna i Hercegovina. Čović je kazao i kako je jučer 5 od 6 stranaka prihvatilo model koji rješava sve probleme koje su imali, pa čak i onaj o funkcioniranju Federacije BiH, te kako su po tom pitanju bili spremni napraviti i više ustupaka. Na njihovo iznenađenje ili SDA, oni nisu mislili da ćemo mi to dati. Kad smo to dali, išli su dalje, onda smo rekli da ne može više, da se ne može rušiti Bosna i Hercegovina na način da se ključni obrisi Daytona sruše baš kroz Federaciju Bosne i Hercegovine. Čović je kazao i kako nakon nepostizanja dogovora nema uvjeta za održavanje izbora. Neki stavovi su bili primaknuti, ali nisu dogovoreni u potpunosti, kazao je predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović. Sa strane bošnjačkih političkih predstavnika je kontinuirana tendencija i cilj bila smanjiti nadležnosti Doma naroda Federacije, dovesti ga na razinu Vijeća naroda Republike Srpske, i definitivno o tomu nema prostora za razgovor. Ja sam osobno rekao i na sastanku da ovo vidim kao drugi korak u potpunom dekonstituiranju Hrvata. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić je kazao kako je ovo loš dan za Federaciju, a velika radost za predsjednika SNSD-a Milorada Dodika. Sličnog mišljenja bio je i predsjednik Naroda i pravde Almedin Konaković. Pošto sam vidio puno laži u medijskom prostoru, onih kojima je stalo da se ništa ne dogovori,
a imat ćemo naravno priliku da govorimo šta smo to propustili, kakve smo ponude imali na stolu, zapravo veći dio onoga za što smo se zalagali, barem mi, mislim da je u konačnici bilo na stolu. Da propali pregovori znače gubitak i propuštenu priliku domaćih lidera mišljenja i predstavnica Europske unije koja je nazočila pregovorima, Angelina Eichhorst. Istaknula je kako su iscrpljene sve mogućnosti stranih medijatora, te kako je trenutno sve na domaćim političarima. Mi kao medijatori u procesu možemo samo izraziti žaljenje sa svoje strane. Također smatramo da u ovakvim okolnostima, sa ovakvim dešavanjima na evropskom tlu, sa ovakvim geopolitičkim promjenama, bila je prava prilika da se iskaže spremnost za kompromis i spremnost za postizanje konsenzusa. Nažalost, evo, izostala je ta spremnost. Mi pozdravljamo sve uložene napore svih, ali time smo iscrpili svoje mogućnosti i sada je sve na domaćim liderima. Veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michael Murphy, kao jedan od medijatora ovih pregovora, kazao je da je dogovor postignut, nijedna stranka ne bi dobila 100% onoga što su tražili, a građani bi dobili nadu za bolju budućnost. SAD će nastaviti pružati podršku Bosni i Hercegovini, njenim konstitutivnim narodima i građanima. Također ćemo nastaviti tražiti odgovornost lidera, onih lidera koje budućnost ove zemlje drže taocem. Pregovori su se ticali integriteta izbornog procesa, izmjene Ustava BiH te izbornog modela za dva člana BiH predsjedništva iz federacije. Bilo je određenih iskoraka, ali ne i dogovora. Podsjetimo, 5 od 6 stranaka prihvatilo je predložene prijedloge, a izjavu novinarima jedino nije dao predsjednik SDA Bakir Izetbegović. A predsjednik HDZ-a i HNS-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović bio je gost naših izvanrednih vijesti. S njime razgovarao kolega Damir Bliznac. Gospodine Čović, hvala što ste došli u studiju televizije Herceg Bosne, evo odmah po povratku u Mostar i Sarajevo. Hvala vam na pozivu. Evo, dojmovi su se možda malo slegli, pregovori su propali. Kada govorimo o propasti, znači da postoje i neki razlozi, odnosno nečija krivnja. Tko je kriv? Zašto je ovo propalo? Ja ću koristiti nešto blaže izraze, ali nismo uspjeli. Znači, ponovo nešto slično Neumu. Do zadnjeg dana je sve išlo vrlo glatko, dobro, usmjereno. Praktično se sve dogovorili, tako je to izgledalo jučer negdje do 2 sata, a onda kreće zaokret. Tako da smo u konačnici imali jako dobar pristup, bar 3 elementa od 4 o kojima smo pričali. Znači, mi smo razgovarali o izbornom zakonu, kako bi implementirali odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u predmetu Ljubić, legitimno predstavljanje, dio koji se tiče presuda suda za ljudska prava u Strasburu, ali isto tako oko izbornog zakona, one tehničke promjene koje se tiču toga i Središnjeg izbornog povjerenstva, gdje smo trebali puno stvari promijeniti. Dogovarali se ograničene izmjene Ustava i naravno funkcioniranje federacije. Dobar dio od bar 3 oblasti smo uspjeli završiti. Zašto nismo uspjeli sve? Jer to više nema smisla pravdati. 9 mjeseci zajedno radimo. Ja ću biti vrlo otvoren. Postao jedan od pregovarača za stolom, to je SDA, koji je sve činio da ostane status quo, da se ništa ne govori. Tako radi već od potpisanog Mostarskog sporazuma od 17.6.2000. godine, izbjegavajući na različite načine komunikaciju, dogovor, razgovor, pregovor i tako dalje. Postavili su svoje uvjete i kad smo dobar dio tih uvjeta koji su oni postavili u federaciji na neki način prepoznali kao i moguće rješenje za čitav problem, onda su sinoć postavili nove uvjete na kojima smo mi ostali vrlo čvrsti da se ne može razgovarati u ustavnoj poziciji zakonodavne vlasti, znači pozicije Doma naroda u federaciji. Vrlo jasno kazali da to nisu tema za pregovore kad su u pitanju Hrvati i na tom smo se u biti razišli. To je bila ta crvena linija. Da, to je bilo značajno čak ispod crvene crte. Mi smo do jedne mjere čak prihvatili neke stvari za koje smo vjerovali da nećemo, da bi dali taj doprinos konačnom dogovoru, da relaksiramo odnose. Međutim, kad smo vidjeli se u to dira, jasno nam je bilo, to sam ja i prenio kolegama iz međunarodne zajednice, pa zar ne vidite da samo ide se dalje, traži se samo izgovor, da se traži krivac za nešto što se nije prihvatilo, kako bi se ovo završilo na način evo kako se je završilo. Vrlo jasna poruka, bilo je stvari koje smo odmah na početku kazali još u 7. mjesecu prošle godine, o tome se ne može razgovarati. O legitimnom predstavljanju
konstitutivnih naroda i poziciji konstitutivnih naroda, Ustavu Bosne i Hercegovine, Federacije se ne može razgovarati. Evo, kazali ste malo prije da je dogovor bio gotovo postignut, negdje oko 2 sata poslije podne. Što se onda dogodilo? Onda je bila jedna pauza, iza toga smo išli pojedinačno razgovarati, bilateralno razgovarati. Tenka inače bila da sjedimo svi zajedno za stolom, a onda po potrebi se izdvoji jedna grupa pa malo pokušava nešto doraditi, jer je jako puno stvari na stolu bilo koje je trebalo usuglašavati. I tada sam ja, kad sam prvi put poznan, rekao sugovornicima i gospođi Eichhorst, ali i gospodinu Marfiju, da siguran sam da gospodin Izetbegović neće prihvatiti ovo što oni sad traže. Pa su im rekli, ajmo probat, pa smo onda vidjeli da stvarno ne ide tako. To je bilo dosta neugodne situacije. Tad sam ja vrlo jasno kazao i gospodinu Izetbegoviću da ne trošimo dalje energiju ni ove gospode izvana. Previše smo mi potrošili energije i pažnje javnosti, dovodili je stalnu situaciju da nešto jesmo blizu ili nismo blizu, da nema smisla više da za te stvari potencira. A onda nam je on učio i poslao jednu poruku, jer je tražio pauzu jednu, jer je imao susrete sa zajednicom žena, valjda SDA, gdje je poslao vrlo jasne poruke i bavio se mojom malenkoć neke 3-4 minute tamo, o tome da moram platiti, da sam naorao, što bi rekao, jako naljutio Bošnjake, kako je on procijenio zbog nečega. Jeste li to doživjeli kao prijetnju? Pa ono što je on rekao jest prijetnja, ne samo politička. Međutim, ja je nisam doživio na bilo kakav način. Ja sam mu rekao jutro svima njima, nema stvari koje ja nisam spreman da platim kao cijenu da bi mi realizirali ovo što danas stojimo na stolu. Da osiguramo jednakopravnost našeg hrvatskog naroda i Bosna i Hercegovina profunkcionira. A oni koji izlaze na takav način sa izričajem koji je daleko od standarda pristojnosti, kulture, političkog dijaloga, to je njihova stvar, ja se na to neću obazirati. I kako u takvoj situaciji razgovarati? To je pravo pitanje. To je pravo pitanje i ja sam i to rekao jutros, da nema smisla da više se osvrću na mene i kolegu Izetbegovića u tim pregovorima, jer on je toliko toga učinio zadnjih par godina, da ukaže kako smo mi smetnja, kako sam ja osobno smetnja svim pregovorima, kako imao problem u komunikaciji između dva naroda zbog toga što sam ja tu gdje jesam. Što je najgore, kod jednog dijela ljudi je to čak izvučalo onako dosta uvjerljivo. Međutim, činjenica je da radimo krajnje transparentno, da sve što radimo smo izložili kritici javnosti, sudu javnosti i kad je u pitanju bošnjačka politička scena. Sjetite se samo sad kad je krenulo u Ukrajini, koliko je pritiska iz Sarajeva bilo, opoziciji HDZ-a, BH, gdje i tako dalje. Onda kad to povežete sa Europskom unijom, sa svim tim vrijednostima koje želimo baštiniti kao predvodnici europskog puta u Bosni i Hercegovini, onda to više nije tema. Onda je nešto drugo tema i to se tako vrti već 2 ili 3 godine od kad nismo uspostavili vladu federacije, kad su isti zahtjevi bili. Kad smo tražili jedno strateško partnerstvo, 2 naroda, pa 2 stranke, da bi uspostavili vladu federacije, kad je jasno to izbjegnuto sa vrlo jasnim ciljem. Treba eliminirati Hrvate kao konstitutivni narod, sve isto na nacionalnu manjinu. Kroz 2 ili 3 procesa u zadnjih 20 godina to je već počelo se raditi onim puzajućim izmjenama Ustava federacije, mnogih zakona, smjenama i tako dalje. Sad je to trebalo manje više dovršiti. On je očito obećao jednom dijelu i svog glasačkog tijela i politike koju predstavlja da je to u stanju ovaj put vratiti. Međutim, ja sam poručio to je rušenje Bosne i Hercegovine. Bez Hrvata kao konstitutivnog naroda nema Bosne i Hercegovine. I ovo je rušilački potez primarno predstavnika SDA kad je u pitanju federacije, ali sama Bosna i Hercegovina, pa ja bih rekao i za bošnjački narod. Kada su Bošnjaci i Hrvati bili u dobrim odnosima i kao narodi i na političkoj razini, Bosna i Hercegovina je išla dobrim putem. Nezavisnost je posljedica takve jedne vrste suradnje. Uspjeh se u Domovinskom ratu također, pobjede su ostvarene. Međutim, nakon potpisivanja Daytonskog sporazuma, evo to sad se na neki način i potpuno razgolilo, Bošnjaci nisu prihvatili Dayton, iskreno. Apsolutno, to je bio jedan međukorak, tražeći vrijeme kad će demografskom aktivnošću, evo zadnjih 25-6 godina od Daytona, puno toga je učinjeno, ali niko nije računao da će biti ovakva demografska problematika i na strani Bošnjaka, da će biti ovakav odlazak mladih ljudi, da smo im faktički od popisa stanovništva 2013. izgubili više od 1 milijun ljudi u Bosni i Hercegovini. Jasno je, ako je otišlo 100.000 Hrvata, da je otišlo 900.000 Bošnjaka i Srba. I to je nešto što je na neki način demantiralo one koji su imali takvu strategiju da će vremenom iscuriti, kako su oni govorili, jedan narod i da će ovladati ovim prostorom. Kad to nisu uspjeli, sad je bio pokušaj oko izbornog zakona.
pa je uvjet za izborni zakon bila ova ustavna promjena kako bi Dom naroda dobio samo zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Pa kad smo jučer kazali da se u zadnjih 20 godina samo 9 puta povukao vitalni nacionalni interes federacije, od toga 4 puta Bošnjaci, 4 puta Hrvati, znači svako 2,5 godine se taj vitalni nacionalni interes povuča, to je danas ključno pitanje. Ili, ne znam, Islamska zajednica je zamjerala Draganu jer nije napravio sporazum sa Islamskom zajednicom. Moje pitanje, evo 4 godine nemate Dragana, imate 2 bošnjačka člana predstavnika, gdje vam je sporazum? Znači, nema to veze sa stvarnošću, time se samo pokušala kontaminirati politički i na neki način složiti ova politička situacija između dva naroda, ali vrlo ću jasno kazati, nije to odnos bošnjačkog i hrvatskog naroda. To je odnos ljudi koji vode politiku, prevladat će se to brzo, bit će dovoljno mudri mladih političara koji će znati naći one dodirne točke i vratiti povjerenje između dva naroda. Je li taj demografski trenutak jedini razlog što su se baš bošnjačke političke elite odlučile krenuti praktično u ofanzivu dekonstituiranja Hrvata u BiH ili ima još nešto? Mislim da je to osnova svega sada. Mislim da je to jedna šansa koju pitanje će više imati ti političari. To će neka mlada politika koja će drugačije promišljati Evropsku Bosnu i Hercegovini. Kad mi dobijemo kandidat status ili nekad uđemo, ako uđemo, da će se drugačije razmišljati i odnosima tri konstitutivna naroda. Bićete dio jednog integracijskog procesa koji će se morati prilagoditi potpuno drugim standardima. A ova generacija političara koju predvodi upravo kolega Izetbegović je prepoznala ovo kao zadnju šansu kad mora to uraditi. Jer bojim se da su to postavili na krivoj osnovi, da su to prepoznali danas najveći dio drugih bošnjačkih stranaka. Ok, odnos prema HDZ-u, ok, odnos prema Draganu Čoviću, ali prema hrvatskom narodu vrlo su jasno prepoznali. Mi smo ova tri dana slušali vrlo jasan stav. Tamo su bile 4 bošnjačke stranke, predstavnici 4 bošnjačke stranke, da nikad više neće dozvoliti da Bošnjaci Hrvatima biraju člana predsjedništva, to je jasan glas bio njih, da nikad više neće dozvoliti da na ovaj način se obezvrijeđuje pozicija Hrvata u federaciji, jer im je jasno da bez Hrvata čitav ovaj proces postaje upitan. Što će Bakir Izetbegović sad? Ostao je sam na vjetrometini. SDP i EDF su pobjegli, ajmo se tako izraziti. Jasan je stav SBB-a, evo, i Naroda i Pravde. Ostao je sam. Taj stav je još jasniji unutar dvorane bio. Vrlo jasan, vrlo sadržajan u izričaju kad su oni u pitanju, ali to će oni raspravljati u javnosti. Taktika je bila da jedan dio, i do sad je taktika, tako je bilo u zadnjih 10 godina kad smo pregovarali, jedan dio političara iz Sarajeva ostane u Sarajevu, ne uključuje se, drugi pregovara. I ako se približite u dogovorima s onim pregovaračem, onda se onaj iz Sarajeva javi pa kaže ne valja. I kad zamijenu svoje uloge, to nam se dešavalo i sa SDP-om, nekad sa Lagundžijom, odnosno sa predstavnicima SDA i tada sa Izetbegovićem. Kad s jednim dogovorite, to je Fileov model, odnosno Fileov proces ili pregovarački proces koji je predvodio gospodin File kao povjerenik za proširenje. Mi smo uvijek bili izloženi kritici zato što između njih je postojala vrlo jedna taktička osnova. Ne dozvoliti Hrvatima da napravi taj iskorak, da se zaštite, da biraju svog člana predsjedništva, da biraju svoje predstavnike u klub Hrvata, u Domu naroda. I kad je to sve Venecijanska komisija sad potvrdila, još sa jednom pokušala to prebrati sad u Sarajevu, i dobili smo vrlo jasan odgovor i gospodin Izetbegović je tražio napismeno čak stajalište, ne samo Venecijanske komisije, nego i drugih institucija koji se vežu za međunarodno pravo, da mu se da napismeno. A počinja je razgovor uvijek, šta god da međunarodna zajednica, ja ću bjanko potpisati. Pa kad to dobije, kao jučer recimo, kad smo dobili konačan prijedlog, onda je krenuo sa ovim uvjetovanjima i tako dalje. To je jedna taktika, jedna politička igra koja je završena, promašena, koja je napravila ogromnu štetu svima nama u Bosni i Hercegovini, a ja ću tvrditi za bošnjački narod, jer svi politički zastoji idu na štetu bošnjačkog naroda. Moram vas ovo pitati. Pročitao sam na nekom portalu da je gospodin Izetbegović predstavnicima međunarodne zajednice jasno kazao kako on ne zna kako će svom biračkom tijelu prenijeti činjenicu da odustaje od toga da Hrvatima bira dva člana predsjedništva BiH, određen broj izaslanika u Domu naroda. Je li to istina? To vam je strašan argument bio prvog dana naših razgovora. Kad istrpi se svi mogućnosti, kad smo pravili svi jedan kompromis da dođemo do ovog prijedloga koji je bio na stolu, kad upravo kolega Izetbegović kaže pa kako ću ja objasniti da ne mogu izabrati dva člana predsjedništva, to moramo objasniti. Pa smo mu rekli, to je tvoja briga, nije više to briga nekog drugog. Nažalost, to je tako. Jedno vrijeme je govorio kako to radi neko drugi, kako to rade ljevičarske stranke. Dobio i tu demanti da to radi isključivo SDA sa institucijama koje ga prate i da je to praktično rađeno u zadnja dva, odnosno tri ciklusa kad su se birali Hrvatima predstavnici kroz bošnjačke glasove.
Kako su na sve to reagirali predstavnici međunarodne zajednice? Pa ono što je vrijedno, to je rađeno baš tako. Jer nas u dvorani bude po 30 i svi su te razgovore slušali. I predstavnici Evropske unije, američke administracije, logistika koja je to pratila. Reakcije su bile otprilike ono kako to rade oni koji nas pokušavaju motivirati. Slegne se ramenima i traži krivac. Ja mislim da je čitava koncepcija juče bila da se samo nađe krivac. Krivac je trebao biti predstavnik hrvatskog naroda ili Dragan Čović. Kad se to nije uspjelo, onda se pokušala neka druga varijacija napraviti. Mislim da je međunarodna zajednica odradila vrlo dobar, vrlo korektan posao. Nastojala biti neutralna u tim pregovorima, držala se dosljedno da neće dati prijedloge, nego da prijedloge moramo mi napraviti. I ako napravimo kompromis, onda možemo kazati to zajednički nešto. Tako da nije bilo nikakvih naturanja. Pokušali se snalaziti u tim našim razgovorima, našim nadmudrivanjima političkim, trajalo to. Pogotovo gospođa Eichhorst, ona to već radi 9 mjeseci zajedno s nama kroz ovaj, ne znam, 7. ili 8. susret što u Sarajevu, ne u, pa je opet u Sarajevu. Nasluša se na svega i svačega. Ja mislim da ona ima realnu sliku ko je ko danas u Bosni i Hercegovini, kako funkcionira Bosna i Hercegovina. Siguran sam da odlazi s jednim izuzetnim razočarenjem, jer ono što vi niste čuli, većina našeg građanstva, ona je mogla čuti kroz naše rasprave. Spomenuli ste sada pojam kompromis, često ga čujemo ovih dana. Hrvatska strana, to jest izaslanstvo koje vi predvodite, je bilo spremno na određene ustupke. Možete li precizirati koje? Naravno, to je to gdje smo već došli do blizu crvene crte. Znači, kad smo mi krenuli u razgovore, upravo SDA insistirao, i to vrlo jasno, nemam problema da Hrvati osiguraju da se biraju člana predsjedništva i predstavnike u Dom naroda, ali moramo riješiti neke blokade u federaciji. Pa je nabraja Ustavni sud, izbor vlade federacije, ne znam još par stvari. Ja sam dodao ravnatelja policije, federalnu televiziju koja također već 10 godina nema svoje uprave, svog nazivnog odbora, menadžmenta i tako dalje. I mi smo to riješili. Znači, u paketu o federaciji bilo je 6 točaka, 5 točaka smo, prva točka je bilo izbor članova za Dom naroda kroz klubove Hrvata, Bošnjaka i Srba, onda ostali 5 točaka se vezalo za način kako birati predsjednika federacije i zamjenike, a da nema blokade, da niko ne može napraviti blokadu. Znači, postoje zaštitni mehanizmi, šta je naredni korak ako neko ne uradi, pa oko Ustavnog suda, pa oko nekih zakonskih rješenja i tako dalje, to smo prihvatili. I mi smo mislili da smo time završili. Predstavnici međunarodne zajednice bili sigurni da je to završeno. Ja sam im tada upozorio, vidjet ćete kad ovo čuje kolega Izetbegović, iće dalje. To se desilo. I ide se na maksimalne, na one stvari za koje vi kažete crvena crta, ne samo vi, ne, ja, hrvatski ne narodni. Evo ja potpadam malo pod taj narativ, više ad hominem napada na vas nije bilo odavno. To malo pokazuje i količinu straha kod bošnjačke. Ne postoji opcija politička među Hrvatima koji imaju svoje legitimne predstavnike. Naće se neki u Saraju koji nema nijednog vijećnika ili zastupnika bilo gdje, a politički se promoviraju zajedno kroz neke, ne znam nijakakve logičke potpore Sarajeva, ali svi drugi su na ovom tragu, to sam siguran, jer svi koji su sa mnom komunicirali, davali su stalnu potporu, pregovarati i molili da ne uđemo u neku zamku. Ja sam uvijek jamčio, postoji ta jasna podlaga ispod koje se ne može ići. To je legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda s jedne strane i s druga strana naša konstitutivnost u Ustavu. Hrvatski narod je jednakopravan ustavno sa druga dva naroda, kako na razini Bosne i Hercegovine, tako i na razini federacije. Kako smo došli do te situacije da se od izbornog zakona dođe do temeljitog preustroja čitave jedne države? Tako, tome smo se vratili jutros. Ja sam to stavio na stol. Kad smo krenuli, sam rekao da stanemo. Kako smo krenuli? Da ćemo promijeniti izborni zakon, eventualno usuglasiti ograničene izmjene ustava na razini Bosne i Hercegovine. Pogledajte gdje smo danas. Pričamo o federaciji, pričamo o nekim blokadama u federaciji, pričamo o tome šta je Dom naroda i tako dalje. Pa smo rekli, to su teme koje mogu iza izbora. A sad do izbora vratimo se onom fokusu na primarne stvari, naše uvjete među onih 14. Kad je u pitanju kandidatski status, provesti sve presude suda u Strasburu i naravno Ustavnog suda ili da se vratimo na sporazum iz Mostara. To nam je okvir kojeg smo dogovorili prije skoro evo 2 godine. To treba provoditi i rekli smo dalje oko toga više nema priče. I tako je ostalo. Znači, dalje je sve što nismo dogovorili, rekli smo to ostaje po strani. A za nas je ovaj proces završen u ovoj fazi. Kako ćemo dalje, evo sad ćemo vidjeti pa dogovarati. Vjerujete kako cijeli ovaj proces još nije propao, da ima još vremena da se situacija promijeni? Situacija je takva da mi nemamo formalno pravnih uvjeta za organiziranje izbora. Javit će se drugi. Javit će se ovi koji su danas u Središnjem izbornom povjerenstvu, koji je potpuno osporeno, jer su svi tražili
ozbiljni pregovarači da se u Domu naroda države zajedno sa Savičkim domom imenuje Središnje izborno povjerenstvo, odnosno sve institucije, da imate prepoznate u definiranju popune tih institucija Hrvat, Bošnjak ili Srbi kao konstitutivne narode, mora imati potvrdu u domovima naroda. Ili entitete ili države, ovisi gdje se donosi taj konkretni zakon ili što se već donosi uredba. U ovom slučaju izborni zakon Bosne i Hercegovine, insistirali smo na tome da izbjegnemo takve igre i takve političke institucije. To Središnje izborno povjerenstvo je prepoznato kao politički institut. O njemu smo raspravili na takav način i vrlo jasno kazali da nema preduvjeta. Što znači, moramo se potruditi, bez obzira što će neko drugi kazati da ima preduvjeta, da što prije nađemo neko rješenje. Meni se čini da je jedan dio onog što smo dogovorili, koji se tiče izbornog zakonodavstva, neko od nas može staviti u parlamentarnu proceduru pa da bar taj dio posla završimo, da stvorimo ambijent i politički, ali i pravni da izbore organiziramo. U ovom trenutku tih preduvjeta nema? Nemam, apsolutno. Po našem mišljenju nemamo i to smo jasno kazali. Evo i sad ja govorim, ne postoje preduvjeti. Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nije provedena. Ona se mora provesti kroz odluke parlamenta Bosne i Hercegovine. Što ako se bude insistiralo na organiziranju izbora? To smo sad rekli. Imamo Hrvatski narodni sabor. Ja ću u ovom tjednu izvijestiti kolege iz predsjedništva stranke, iz predsjedništva HNS-a. Tamo je nas bilo 5, odnosno 6 iz predsjedništva HNS-a u pregovaračkom procesu. Ja sam bio istoren, ali mi smo imali jedan ozbiljan tim od 10 ljudi koji je stalno participirao, tako da smo mogli kompetentno tražiti rješenja po svakom od ova 4 pitanja kojima smo govorili. Naravno, izanalizirat ćemo zaključke HNS-a sa izvanrednog sabora i prema tome se ponaša, to je naša obaveza. Postoji li, evo vidimo da jedna strana želi potpuni preustroj praktično Bosne i Hercegovine, ima li takvih tendencija i u okviru Hrvatskog narodnog sabora? Preustroj Bosne i Hercegovine će se morati napraviti. Da li ćemo ga mi sami napraviti nekim blic dogovorima na nekoj razini ograničenoj ili ćemo to raditi sadržajnije na našem europskom putu, to je sad to pitanje. Kada evropski put? Mi smo opet vratili tu želju da ubrzamo kandidatski status, ali nam je vrlo jasno kazano. Ne računajte s tim. Kad je gospodin Borel sad dolazio, vrlo jasno je kazano. S tim ne možete računati. Morate svoje preduvjete ispuniti. Vi ne radite uopće, ne sjedi predsjedništvo, ne zasjeda vijeće ministara, ne zasjeda vam parlament, a vi bi htjeli biti dio evropskog procesa. Odradite ove poslove, pa onda možemo razgovarati oko toga. Tako da ćemo morati jedno to s drugim na neki način, ovako i vremenski i sadržajno balansirati. Gospodine Čović, hvala što ste bili gosti izvanrednih vijesti Televizije Herceg Bosne. Hvala vam na pozivu. Već dobro prepoznatljivom akcijom crkve u Republici Hrvatskoj, nazvanoj Tjedan solidarnosti sa crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini, koja je povjerena Hrvatskom Caritasu od 2007. godine, potiče se na solidarnost te na molitveno i materijalno darivanje najpotrebnijima u Bosni i Hercegovini. Euharistijsko slavlje na treću nedjelju korizme svake godine slavi se na izmjenice u župama bosansko-hercegovačkih biskupija i nadbiskupija, a ove godine svečano je bilo u crkvi Svetog Ante Padovanskog u Bugojnu. Misa zahvale Bogu za zajedništvo jednog naroda u dvije države u okviru akcije Tjedan solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini je ovaj put održana u Bugojnu, propovjedao je predsjednik Hrvatskog Caritasa i varaždinski biskup Bože Radoš. Njegova poslanica pod nazivom Vidio sam, vidio nevolju naroda svoga, dugo će se pamtiti. Juče je ovdje u ovoj crkvi bio spomen na razmjenu zarobljenika. Želi kazati da ta razmjena je jedan lijepi događaj, ali lijepi događaj koji se skriva još uvijek u našoj rani. Još ima ljudi koje tražimo. Još želimo otkopati srca, hladna srca, tvrda srca ljudi da kažu ma gdje su to naši dragi nestali, da ih možemo s mirom pokopati. Ma vidim nevolju manjega, onoga kojemu se uzima glas, kojemu se nameće neki drugi glas, kome se priječi da izgradi po tome glasu svoje institucije i da se uspostavi trajni mir. Ma Bog kaže, ma sve to vidi. Cilj nam je osnažiti zajedništvo. Svjesni smo da je to naš zajednički put činiti dobro. Kad činimo dobro, tada u svojoj duši, svome srcu širimo prostor za svakoga čovjeka. Onaj tko čini dobro nikada ne misli na rat. Kroz ove dane imamo iskustvo rata i to nas ponovo vraća u vrijeme kada je ovdje bio rat. Svjesni smo
da rat i kad završi, ne završi. Najdublje ostavlja trag u ljudskome srcu i zato je potrebno dugotrajni proces ozdravljenja, dugotrajni proces činjenja dobra, gledanje na drugoga kao brata i nastojanje trajno da ono što možemo danas učiniti, da učinimo. Ovo je veliki dan koji označava uprisutnjenje crkve u Republici Hrvatskoj brojnih sunarodnjaka preko biskupa Božje i Hrvatskog Caritasa da misle na nas i stoje iza nas i svima onima kojima je potrebna Caritasova pomoć. Njihova razmišljanje, njihove molitve na današnji dan za nas su velika potpora da ostanemo i opstanemo na ovim BH prostorima. Domaćin je ove godine bio Caritas Vrbosanske nadbiskupije. Izabrali su Bugojno za održavanje, jer taj grad ima posebno mjesto, poseban pijetet u srcu hrvatskog čovjeka. Jučer je također ovdje na neki način obilježena i razmjena logoraša. Dakle, Hrvati, katolici Bugojna su prošli svoju jednu kalvariju, još uvijek tuguju majke, očevi i ostali za svojim nestalima. Danas smo na poseban način zapravo proslavili i tjedan solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Caritas Vrbosanske nadbiskupije, sredstva koja su prikupljena, dakle, u biskupijama u Hrvatskoj, utrošću nekoliko svojih projekata, to su prije svega naša pučka kuhinja, jelo na kotačima u Sarajevu, zatim jedan dio sredstava namjeravamo utrošiti u naš dom za starije i nemoćne koji je u izgradnji, a ono što je nama itekako važno je ta žurna pomoć svima onima koji su različitim potrebama. Za našu župnu zajednicu veliki je to događaj, jer kroz ovo zadnje vrijeme i sami smo bili ti koji smo koristili, da ne kažem, imali priliku za solidarnost iz cijeloga svijeta nakon ovih ratnih događanja, gotovo 30 godina koja se prošla. Dosta je solidarnosti prošlo kroz ovu župu, pogotovo iz Caritasa Bosne i Hercegovine, Hrvatske i diljem svijeta, kako se zove već taj Caritas Internationalis. Zato je vrhunac slavlja u ovoj našoj župnoj zajednici, doista veliki događaj i za našu župnu zajednicu to puno znači. Prikupljena sredstva i drugi pristigli darovi tijekom akcije Tjedan solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini, u svim župnim zajednicama u Republici Hrvatskoj ili na drugi način preko Hrvatskog Caritasa, namijenjeni su kao potpora crkvi i ljudima u Bosni i Hercegovini preko projekata Caritasa BiH, hospiciji za stare, nemoćne i umiruće, rehabilitacija djece s posebnim potrebama, kućna njega starih i nemoćnih, pučke kuhinje, katolički vrtići, rehabilitacija osoba s posebnim potrebama, ali i strukturama i ustanovama katoličke crkve u Bosni i Hercegovini, koji te projekte omogućuju i provode. Promocija prve knjige Josipa Milanovića Gromoglasni šapat bila je dijelom kolažnog programa Napretkove podružnice iz Kiseljaka. Posjetitelji su mogli uživati i u izložbi likovnih uradaka Anale 2021. kao i u nastupu Klape Dišpet. Događaj je upriličen pod nazivom Dolazi nam Uskrs, a svojevrsna je to čestitka srednje škole Ivana Gorana Kovačića, koja obilježava 60 godina postojanja i rada. Središnji događaj Napretkovog programa u Kiseljaku je bilo predstavljanje prve knjige Josipa Milanovića Gromoglasni šapat. Riječ je o zbirci emotivnih tekstova koje je posljednjih godina objavljivao uglavnom putem društvenih mreža pod pseudonimom Piso J. Ovo je zbirka priča koje sam ja već objavljivao na svim društvenim mrežama, dio je neobjavljenih tekstova. Evo, po reakcijama ljudi, ja itekako trebam nastaviti pisati, ne smijem se zadržati na ovoj jednoj knjizi, ja nadam se da neću, da će biti inspiracije, ali upijajući život koji živimo, itekako imam inspiraciju. Njegove tekstove mnogi doživljavaju kao lijek za dušu, jer smatraju kako svijet sve više funkcionira samo kroz matricu materijalnoga i kako je iskrene empatije sve manje. Danas biti emotivan je prilično odgovorna stvar, ali nekako i tekako potrebno u ovom svijetu koji nas traži i brzinu i nekako ne toliko emocije. Evo, biti emotivan je stvarno nešto iznimno lijepo, potrebno čovjeku jer smo mi ljudi od krvi, mesa, a to su zapravo i emocije. I one traže i meso, one traže i krvi. Sretan sam da sam imao...
sretan sam da sam imao priliku podijeliti to s ljudima. Suze su neizbježne, suze sapiru našu dušu, tako da sretan sam što plaćem uz ovu knjigu Gromoglasni šapat. Naravno, mnogobrojni posjetitelji su uživali i u slikama s napretkove izložbe Anale 21. koja se iz Sarajeva tradicionalno prenosi i u Kiseljak. Ovo je iznimna večer sa toliko mnogo posjetitelja, osjećajnost do onog najvećeg stupnja radosti, veselja, zašto ne reći i poneke suze, jer cijela obitelj od našeg Josipa je bila ovdje. A mi koji slavimo 120 godina Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Kiseljaku podružnica, sa ovom večeri i kroz ovu cijelu godinu obilježavat će sa svojim svečanostima i kulturnim događanjima. Izložbom i promocijom knjige Gromoglasni šapat je upućena i čestitka učenicima i djelatnicima srednje škole Ivan Goran Kovačić, koji cijeli sljedeći tjedan različitim aktivnostima obilježavaju 60 godina postojanja i rada. U organizaciji samoj sudjeluju naši učenici kroz volonterizam i kroz evo ovdje u pomaganju i prodaje knjige. Tu su naši djelatnici. Evo, iskoristila sam prigodu čestitati svima nama dan škole, jer ovo je vrijedna obljetnica koja pokazuje da tradicija naše gimnazije već ima jednu divnu prošlost i nadam se i budućnost. Ponovno se za tren vraćamo Milanovićevom Gromoglasnom šapatu, primjerenim citatom za ovaj aktualni svjetski, ali i BH trenutak. Želim nam mir, želim nam ljubav, želim nam život i želim da kada nam netko kaže da će sve biti okej, fakat sve bude okej. Želim nam i nikad jače, iskrenije molitve za ovaj svijet u kojem živimo. Lijepo vrijeme i normalizaciju organiziranja događaja iskoristili su ljubitelji pasa. Kinološki savez Herceg Bosne i Kinološka udruga Široki Brijeg pozvali su sve zainteresirane na četvrtu reviju svih pasmina. Posjetila ih je i naša ekipa. Redovito domaći uzgajivači i ljubitelji pasa ubiru međunarodne nagrade. Danas su se okupili na reviju u Širokom Brijegu u organizaciji Kinološkog saveza Herceg Bosne. Bez obzira na rijeđa natjecanja posljednje dvije godine, vlasnici svoje ljubimce nisu zapustili, da pače. Plan je napraviti veće natjecanje, ali ovdje, u ovome parku u Širokom Brijegu, gdje bi imali 4 izložbe, 2 dana, gdje bi možda ocijenili 2500 pasa, ali trebamo dolaziti od grada dozvolu da to možemo organizirati, izorganizirati i možda u budućim vremenima Kinološka udruga Široki Brijeg ili gdje je i sjedište Kinološkog saveza Herceg Bosne, da ima 2 puta godišnje manifestaciju. Uz pse s dokumentacijom reviji su mogli pristupiti i svi oni koji smatraju da imaju čistokrvne pse za ocjenu, ali nemaju rodovnicu, to jest imaju mogućnost dobivanja B rodovnice, naročito promocija hercegovačkog goniča, ali na izložbi smo mogli vidjeti zaista šaroliko kinološko društvo. To je pasmina koju su američki vojnici donijeli sa sobom iz Japana, tražili su veće primjerke, kvalitetnije, donijeli su i kući i uzgajanje nastala posebna ta verzija američka kit. Treba s njim raditi, to je to. Kakve je naravi? To je paš čuvar, nije veliki lajavac i ako laje, onda je tu ima nešto. Zove se Zara i pasmina je njemački srednji špic, imam je već više od 2,5 godine i eto da se o njoj brinem. I što se može psa naučiti u 2,5 godine? Pa ja sam nju više prije naučio nego sad, ali sad ona rado usvaja nove vještine. Ovo je belgijski ovčar Malinova, ima godinu i pol dana. Mužjake, pa vremena sigurno treba svaki dan, barem sat vremena istrčavanja, igre, komandi, hrana, suha hrana, neka malo kvalitetnija, meso, jaja, tako to. Pa dobro, svaka pasmina je za sebe svojstvena, a standardi su napisani prema pasmini. Dakle, gledamo prije svega standard i onda prema tom standardu ocjenjujemo pojedine jedinke koje vlasnici prevedu. 3 suca su u svom ocjenjivanju podijelili nagrade za kategorije dijete i pas, junior handling, najbolji mladi vodič, naglasak je na mladom vodiču, ne na psu, za najljepše štene od 3 do 9 mjeseci, najljepšeg mladog psa od 9 do 18 mjeseci, te općenito najljepšeg psa izložbe.
Danas su na rasporedu bile 4 utakmice 23. kola nogometne Premier lige. Nogometaši Sarajeva nadigrali su Posušje rezultatom 6-0. Tuzla City pobjedila je Rudara 1-0, a Borac Leotara 2-0, dok je u tijeku susret između Željezničara i Veleža. Nogometaši Zrinskog sinoć su protiv Radnika oborili ligaški rekord po broju uzastopnih pobjeda. Bilo je 4-0, a plemićima je to 13. uzastupni trijumf, čime su srušili rekord Željezničara iz 2012. godine. Rekord je oborio i najbolji igrač lige Nemanja Bilbija, koji je već sada 9 kola prije kraja postigao najviše pogodaka u jednoj sezoni. Sinoćnjim hat-trikom došao je do brojke od 24 zgoditka. Veoma ponosan, stigao sam prije utakmice do 21 gola i evo, s ova tri sam ga prestigao. Veliki igrač Emir Obuća, kada sam počinjao, on je bio tu, gledao sam ga, evo, sad sam ga prestigao i veoma sam zadovoljan. Sada slijedi stanka u prvenstvo, zatim veliki derbi sa ekipom Tuzla City. Jeste, prvo da se odmorimo, da neke povrede malo saniramo. Tuzla City derbi, prvi protiv drugog i vidjet ćemo ko je tu bolji. Današnjom pobjedom napravljen dodatak korak prema onome što sve žele navijači Zrinskog, to je nastup prvaka. Da, svima nam je u cilju da ove godine osvojimo. Mislim da smo i najbolji, imamo najbolju formu, najbolje igrače i mislim da trenutno nije ni čudno što je ovoliko razlike. Nije lako igrati dva puta u tako kratkom periodu s istom momčadi. Pripremu smo napravili iz prošle tekme s njima. Bez obzira smo pobijedili 4-1, stvari koje nisu bile dobre, koje mi tražimo, i naslonili smo se samo na tu utakmicu. Odigrali smo ozbiljno od prve do zadnje minute i u poluvremenu je bio, ajmo reći, zahtjev da nastavimo isto, da sačuvamo mrežu, da probamo zabiti još koji pogodak. Mislim da smo i sa zamjenama pokazali tendenciju da hoćemo još zabiti. Nismo nažalost uspjeli, ali ne mogu ništa reći. Čestitam stvarno svima na ovom rezultatu. Ovo je stvarno velika stvar, 13 pobjeda za redom, to nije nimalo lagano. Kažem, još jednom čestitam svima. Od 21. do 26. ožujka Široki Brijeg bit će domaćin turnira druge ABA lige. Košarkaši Širokog u utorak će igrati protiv MZT Skopja, u četvrtak protiv Vojvodine, a turnir će zaključiti u subotu utakmicom protiv Podgorice. Sve je spremno. Mi smo ima već mjesec dana krenuli sa pripremama oko uređenja, pripreme dvorane za turnir ABA lige. Ispunili smo sve te zahtjeve koje je postavila ABA liga pred nas, tako da što se tiče samog borilišta dvorane, sve je spremno. Nadam se da će i ekipe doći spremne i da će sve to biti jedan veliki spektakl. Što se tiče utakmica, mislim da ne treba slati posebno pozivnicu, jer je ovo najznačajniji turnir, odnosno najznačajniji balon u kojem se dijele sve te pozicije. Svi imaju neku ambiciju, tako da ja pozivam sve gledatelje da dođu u Široki Brijeg, ne samo Širokobriježane, nego iz cijele regije, da dođu pogledati kvalitetne utakmice, bit će i jako puno, i da se osjećaju ugodno u našoj dvorani. Za mene ništa nije novo da je grad Široki Brijeg i Hrvatski košarkaški klub Široki Brijeg izvanredan organizator. Ovom prilikom bi se zahvalio njima, kao i županiji Zapadno-Hercegovačkoj, koji smo kroz komunikaciju sa ABA ligom i sa njima uvidjeli da je ovo mjesto gdje ima izuzetne potencijale i kapacitete za organizaciju ovoga turnira. Meni kao gradonačelnik je drago što smo mi domaćini završnice ovog natjecanja druge ABA lige. A evo ovdje ovaj prostor, ovdje govori šta je ovaj klub i Široki Brijeg napravio u košarci. Sva priznanja za rezultate našemu klubu, a mi institucija možemo se tu pohvaliti da smo davno prepoznali potrebu da se napravi ova dvorana, da nije bez te dvorane ne bi toga puno bilo. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pažnji, želimo vam ugodan ostatak nedjeljne večeri.